imate čast, ali ogromnu odgovornost, biti politički nasljednici našeg utemeljitelja, prvog predsjednika HDZ-a i prvog predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franje Tuđmana, koji je prepoznao taj ključni prijelomni trenutak 1989. godine i u ime svih nas, svojim aktivnostima, svojom kvalitetnom pripremom, sintezom svog znanstvenog, ali i političkog rada i pravim trenutkom koji se poklopio s njegovim promišljanjima i tim trenutkom kada se povijesni prozor otvorio, on je ulovio Kairosa za čuperak i zajedno sa hrvatskim narodom koji mu je dao plebiscitarnu potporu, sa herojstvom hrvatskih branitelja, ostvario samostalnu, slobodnu Hrvatsku, međunarodno priznatu Hrvatsku. I opcije koje su desnije od HDZ-a rade za dolazak ljevice na vlast. To su oni isti nezreli koji su pomogli da se Milanovića izabere umjesto Kolinde Grabar-Kitarović 2020. godine. Ne ponovimo tu grešku i poručimo svima, osobito našim biračima, da je jedina prava opcija na desnom centru, opcija Hrvatske demokratske zajednice sa našim programom i sa našim postignućima. Vlada i parlamentarna većina koja je donijela na njegovu inicijativu novi zakon o pravima hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata. Mi smo vlada koja je donijela zakon o nestalima. Mi smo vlada koja je donijela zakon o civilnim stradalnicima Domovinskog rata.